Evo, dobar dan svima još jednom. Dakle, održana je sjednica Odbora za obranu na kojoj smo donijeli mišljenje o prihvaćanju gospodina generala pukovnika Kundina za budućeg načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Ovom prilikom ja se u prvom redu želim zahvaliti bivšem načelniku glavnog stožera, gospodinu admiralu Robertu Hranju, na svemu onom dobrom što je napravio za Oružane snage u teškim vremenima i u izazovnim vremenima. Također želim poželjeti sreću gospodinu Kundinu u prvom redu, a on znanja ima i sve ostalo ima, dakle čovjek ima impresivan CV, čovjek koji je od običnog vojnika došao na čelo te vojske, pred tim ne treba zatvarati oči, to je rijetkost čak i u svijetu vojske, u civilnom, ne znam da li uopće postoji neki put. Ovom prigodom također želim čestitati i predsjedniku vlade, ministru, potpredsjedniku vlade, ministru obrane i predsjedniku Republike Hrvatske na izboru novog načelnika glavnog stožera Oružanih snaga. Mislim da je general Kundin čovjek koji će u idućim vremenima opravdati današnje i poštovanje i povjerenje koje uživa ne samo unutar Sabora, nego očito i u drugim institucijama, a vjerujem i među građanima Republike Hrvatske. Sad bih zamolio ministra da reče par riječi. Izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče odbora. Poštovani general pukovniče Tihomir Kundić, budući načelniče glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, čestitam na svemu ovome što smo do sada učinili i ja mogu samo iskazati zadovoljstvo odgovornošću i prvenstveno odgovornošću i shvaćanjem ozbiljnosti situacije imenovanja načelnika glavnog stožera Oružanih snaga, govorimo o politici koja je se dogovorila i koja je na kraju krajeva bez ikakvih posebnih komplikacija, što smo inače navikli gledati, ovo imenovanje odradilo onako kako od nje očekuje i Hrvatska vojska i kako očekuje javnost Hrvatska. Tako da mi je to drago, velika doza odgovornosti, znači i svjesnosti ozbiljnosti ove funkcije koje će general pukovnik u budućnosti u idućih 4 godine obnašati. Smatram da smo napravili dobar posao i da krećemo ono što je general Kundin sam najavio i naravno i ja kao ministar zajednički krećemo i sa Vladom Republike Hrvatske krećemo u ono što je za ovom trenutku Oružane snage preko potrebno, a to je modernizacija i personalna obnova, to jest popunjavanje Oružane snage Republike Hrvatske. Evo, hvala. Evo, prije svega se želim zahvaliti Saborskom odboru za obranu na jednoglasnoj potpori koje su mi dali za preuzimanje dužnosti načelnika glavnog stožera. Također u ovoj prigodi se trebam zahvaliti i predsjedniku i vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga, premijeru i ministru obrane da su me predložili za dužnost načelnika glavnog stožera i za mene osobno to je doista velika čast obnašati tu dužnost. Moja prvenstvena zadaća i središte moga djelovanja biti će na razvoju i na unapređivanju Hrvatske vojske. Živimo u jednim složenim vremenima gdje je itekako bitna spremnost Oružanih snaga da mogu u potpunosti i učinkovito izvršiti svoju primarnu zadaću, a to je obrana nacionalnog teritorija.